sada ću vam pročitati stav žirija. Šta da krenemo, od prvog ili trećeg mjesta? Od zadnjeg mjesta. Mada mogu vam reći da su prve tri grupe stvarno kvalitetne i nadamo se da nismo pogriješili u ocjeni. Treće mjesto osvojila je grupa Nirvana. Drugo mjesto osvojila je grupa Excalibur. A prvo mjesto Devastation. Ću podijeliti majice članovima grupe. To su inače i bedževi i kemijske olovke omladinskog doma Buljenik. A pored toga ova grupa ima i mjesečni besplatni upad u disko Uljanik. Znači mjesec dana možete biti ovdje zajedno sa nama bez dinara. A sada poslušajmo na kraju još jednu kompoziciju i na kraju laku noć svima, vidimo se na sljedećoj Gitarijadi. E, čekajte malo, želim bi se zahvaliti prvo žiriju, svima vama koji ste nas pratili, hvala! Koncert grupe Atomsko skonište sutra u 21 sat na isto mjesto. I can hardly hear the music.